Inckoj je u zvornik došao, kako je rekao, i kao visoki predstavnik, ali i kao čovjek, da izrazi saučešće porodici poginulog policajca Dragana Đurića. Kaže da je naša budućnost suživot i da svi moramo sarađivati, posebno kada je u pitanju terorizam ili organizovani kriminal, i nema opravdanja ni za kakav zločin. Posjetio sam i jednog policajca koji je još u bolnici, Stevu Milovanovića, i imali smo tamo jedan kratak razgovor. I jako me dirnulo kad sam ga pitao da li ga boli rame, jeli, i rekao je da ga boli duša. Znači, dobar policajac, hrabar policajac, on će se vratiti na svoj posao, on će davati obuku mlađim policajcima, da. I drugi policajac koji se već vratio kući, da, Željko Gajić, čitao sam izjave njegove supruge, moram da kažem, jako mudre izjave, jako lepe izjave, pomirujuće, kaže kako djeca imaju dobre odnose sa bošnjačkom djecom, da zajedno slave rođendan i tako dalje, da će se to nastaviti. Ja mislim, to je najvažnija poruka. Građani Zvornika su položili ispit pribranosti, neširenja panike i mržnje, smatraju predstavnici opštine Zvornik. Nakon što se desio nemio događaj takav kakav je bio, da treba nam pomirujućih izjava, treba nam pomirujućih stavova, treba nam vrijeme i razgovor sa svima onima koji su nam bitni, da prevaziđemo ovu situaciju, da živimo dalje. Mislim da Bošnjaci jesu svjesni ovog problema i mislim da su se ponašali odgovorno, i oni svakako žele da unaprijede ovaj suživot i stoje na raspolaganju i policijskim strukturama i lokalnim vlastima i svim ostalim. Dakle. Valentin Inckoj je u Zvorničkoj bolnici posjetio ranjenog policajca Stevu Milovanovića, koji će u ponedjeljak biti otpušten na kućno liječenje. Njegov kolega Željko Gajić, koji je također ranjen u napadu, otpušten je juče. Inckoj je posjetio i policijsku stanicu Zvornik, gdje se napad dogodio.